Pozdrav svima. Danas ću vam govoriti o jednoj tegobi za koju su nam naši korisnici rekli da ih iz dana u dan muči, da se osjećaju napeto, da nisu jednostavno dobro. Radi se o čemu? Radi se o odlasku na posao. Nervoza, želuca, napetost, bezvoljnost. Teško nam je uopće ustati se iz kreveta i krenuti. Što je dobro učiniti u takvoj situaciji? Upravo, ustati se iz kreveta, pomno se dotirati, njegovati, staviti smiješak na lice, biti što opušteniji, popiti čaj umjesto kave i krenuti na posao. Ako možda razmišljate koji čaj bi bio dobar u ovoj mojoj situaciji, evo par savjeta. Biljna vrsta matičnjak, pa kamilica, lipa, lavanda, hmelj. Sve su to jako dobre biljne vrste koje će vaš organizam u ovakvoj situaciji opustiti, za razliku od kave koja će u vašem organizmu podići kortizol, takozvani stresni hormon, i učinit će vas još napetim. Kada ste obavili ove pripreme, i dalje zadržite smiješak na svom licu. Pokušajte možda na putu do posla poslušati nekakvu vama ugodnu muziku kako biste se još bolje opustili. Kada dođete na posao, nastojte ljubazno pozdraviti svakog kolegu ili kolegicu koje sretnete. Pri obavljanju vašeg zadatka nastojte se radovati. Pokušajte pronaći koliko je lijepih stvari i korisnih stvari u vašem poslu. Vjerujte, sve će to dodatno utjecati na vaš mir. Ako je možda vaš nadređeni namršten, možda čak i bahat, pokušajte ga pogledati suosjećajnim očima, jer tko zna zašto je takav i što se zapravo njemu događa. Kada dođe vrijeme za vaš obrok, nastojte pojesti zdrav proteinski obrok umjesto ugljikohidratnog. Dalje nastojte zadržati svoj mir, jer sjetite se uvijek da snaga leži u miru. Kada završite sa vašim poslom, vraćate se doma i dalje imajte smiješak na licu. Poljubite vaše dijete, zagrlite vaše bližnje i nastojte biti što opušteniji. Imajte uvijek na umu da sve ono što dajemo drugima, da nam se to vraća. Sve će ovo pomoći i dalje održati vaše dobro raspoloženje i vaš mir. Kada dođe vrijeme za počinak, i dalje nastojite biti što opušteniji. Priuštite si ponovno laganu muziku i nastojite prospavati noć onim pravim, dubokim, relaksirajućim snom. Sutradan nastojite ponavljati ovo naučeno. Bilo bi dobro na kraju dana da uzmete olovku i papir i da sa jedne strane napišete sve što vam se danas dogodilo lijepo, ali isto tako napišite i ono što smatrate ružnim. Vidjet ćete koliko toga je bilo lijepoga, ali, nažalost, često puta smo skloni pamtiti samo one loše, ružne stvari, a onda se događa da privučemo one još ružnije. Nastojte i dalje trenirati. Veoma je važno raditi na sebi i trenirati. I vrlo brzo ćete primijetiti kako se osjećate drugačije, a drugi će vas doživjeti kao jednu drugačiju, samopouzdanu, sretniju osobu.